i rebra, i kralježnicu, i lopatice. Sve sam to osjetila pod rukom. Htjela sam malo smršaviti. Htjela sam onako da me muškarci ne primjećuju, da se to nikad više ne bi dogodilo. Kada je počela sa tom povraćanje, nekako mi je to bilo jako čudno kako u kupaonu prevladava taj miris povraćanje. Smo čekali na taj red, onda se rušila sjedeći. Znači, njezina energija je otišla, nje više nije bilo. Da. I tad su taj dan rekli liječnici, veli, ako noćas ne preživjeli, mi nismo krivi. Došli kasno. Ja sam taj dan osjetila da mi je zadnji. Teško sam disala, nisam mogla razmišljati, nisam mogla hodati. Sjedila sam i gubila sam se, jednostavno sam odlazila. I moji roditelji su mi to vidjeli u očima. Kako sada danas pričamo, oni kažu da su mi u očima taj dan vidjeli smrt i da su jednostavno odlučili i na silu me odveli i u bolnicu. Otvorila sam YouTube kanal, oko čega sam jako sretna jer svaki dan objavljujem video sa savjetima. Jako puno hvala što ste bili sa mnom ovih 5 godina, dugih 5 godina i svašta smo prošli i lijepe i ružne trenutke, ali sve nas je to ojačalo i sad smo zajedno i odlično. Ponosno smo jako na te. Volimo te.